U Srpcu će biti osveštan novoizgrađeni hram Vaskrsenja Gospodnjega, a svetu arhijerejsku liturgiju tim povodom predvodit će episkop banjalučki Jefrem. U Srpcu je naša Dajana Mizdrak. Dajana, dobro jutro. Da li se vjernici okupljaju ispred hrama? Dobro jutro, Tanja. Da, nalazimo se ispred hrama, a do ovog trenutka pristigao je veliki broj vjernika. Temelj ovog hrama postavljeni su 2005. godine na 100-godišnjicu izgradnje starog srpačkog hrama Pokrova Presvete Bogorodice. O izgradnji novog hrama razgovaramo ovog jutra sa načelnikom opštine Srbac, gospodinom Mlađanom Dragosavljevićem. Dobro jutro i dobrodošli u Jutarnji program. Dobro jutro, hvala. Za mještane Srpca danas je veliki dan. Završeni su radovi na izgradnji novog hrama Vaskrsenja Gospodnjeg. Za danas je planirano i osveštenje hrama. Jeste upravo tako i ovo je veliki dan za našu lokalnu zajednicu, za sav vjerujući naroda i građane. Istorijski dan, znači u istoriji naše opštine će ovaj dan biti upisan zlatnim slovima. Naime, ova predivna svetinja će danas biti i osvećena. Naravno, taj čin će obaviti trojica episkopa, trojica vladika. Kao što rekao, zaista veliki dan i sasvim sigurno mogu reći slobodno i praznik u našoj opštini. Radovi su počeli 2005. godine. Da li je hram u potpunosti završen? Hram je završen i, kao što ste i rekli, dakle, radovi su započeti na 100. godišnjicu od završetka izgradnje hrama Pokrova Presvete Bogorodice, kako mi to ovdje kažemo, lokalno stare crkve. I zaista uloženo je, da kažem, mnogo truda, mnogo napora, ako tako mogu reći, i zahvaljujući da bome mnogobrojnim priložnicima, evo, hram je završen i sad naravno postoje i određene, da kažem, želje da nakon završetka ovoga se naravno crkvena opština je nosilac aktivnosti i ovaj krene sa rekonstrukcijom, odnosno obnavljanjem starog hrama, evo, kao što smo i rekli, koji je završen, odnosno 1905. godine. Koliko je do sada novčanih sredstava uloženo u izgradnju hrama? Oko 3 miliona konvertibilnih maraka je do sada uloženo i, kao što rekao, zaista odnosno veliki broj priložnika je pomogao izgradnju ovog hrama i naravno da smo se i mi iz opštinske uprave uključili tu institucije Republike. U svakom slučaju zaista jedan predivan objekat, predivna svetinja na koju se ponosimo svi i na opšte zadovoljstvo, evo, danas će biti osvećen. Hram je rađen u vizantijskom stilu, a ono po čemu je još specifičan jeste to da može više od 500 vjernika da primi, više nego hram Pokrova Presvete Bogorodice koji je izgrađen 1905. godine. Jeste upravo tako i to je, da kažem, za naše potrebe, za naš vjerujući narod, dovoljan prostor, a upravo jedan od, da kažem, motiva za početak izgradnje ovog hrama jeste bio i taj, ako možemo nazvati problem, odnosno relativno malen prostor u hramu Pokrova Presvete Bogorodice. Koliko će izgradnja ovog hrama kao mjesto sabiranja vjernika doprinijeti opštini Srbac, ali i mještanima? Mnogo, zaista mnogo u pravom smislu te riječi i ne samo taj značaj, da kažem, u širenju i jačanju naše vjere kada je u pitanju naša opština, odnosno lokalna zajednica, veliki je značaj za našu crkvu, postajanje ovoga vjerskog objekta, a sasvim sigurno i za cijelu eparhiju Banja Lučku. Planirano je da službi prisustuje i banjalučki Jefrem zajedno sa sveštenicima, episkopima i đakonima. Jeste upravo tako, preosvećeni vladika je tu već prisutan. Osvećenje i sam čin će biti obavljen uz prisustvo još dvojice, pored preosvećenog vladike Jefrema, još dvojice vladika. Vladika Longin, koji je došao čak iz Amerike, će biti tu prisutan, naravno, na naše veliko zadovoljstvo i radost. Ono što bih posebno istakao, treći episkop je Vladika Sava Marčanski, koji je inače naš sugrađanin, pa smo samim tim na njegovo prisustvo još više ponosni i počašćeni što je tu zajedno danas sa nama u ovim, da kažem, lijepim trenucima. Ono što moram da primijetim jeste da je do sada pristigao veliki broj vjernika, nisu samo mještani Srbca, tu su i vjernici Banja Lučke regije. Jeste, pa sasvim sigurno i, da kažem, to smo i očekivali jer ovaj događaj i zavređuje, da kažem, takav jedan odnos cijele eparhije i evo imao sam priliku da vidim da je pun autobus došao vjernika iz opštine Jezero, jedne male opštine koja je danas ovdje sa nama i naravno ne samo iz te opštine nego, rekao bih, iz cijele eparhije, a i šire. Gospodin Dragosavljeviću, hvala vam na izvojenom vremenu. Hvala i vama. Služba u novo izgrađenom hramu počinje u 9 časova. Toliko za ovo javljanje iz Srpca. Studio.